radost. Radost je kad se smiješ. Kad je neko vedar i smije se. Ja se radostam kad perem zube. Jesam ti radostan kad grizeš nokte? Nisam. Radost je slušati emisiju za djecu Kocka Vedrine. Subotom u 10:15. Dobro vam jutro, dragi naši slušatelji. Zajedno smo i ove subote i opet vam dovodimo zanimljive goste. Ovaj su put s nama učenici osnovne škole Fra Didaka Buntića Čitluk. Gabriela Nika Pehar, 5C, učiteljica Slađana Pehar. Viktorija Pehar, 4B, učiteljica Danijela Turudić. I Ivan Ćorić, 2A, učiteljica Milena Vranješ. Te direktorica naklade Alfa, Ana Babić. Sve je dakle i dalje u našoj emisiji u tonu promicanja čitanja i književnosti. U prvom dijelu emisije čućemo malene goste koji nam čitaju prigodne tekstove. Gabriela Nika Pehar i Viktorija Pehar pročitat će nam igrokaz Zeko i Snjegović Jadranke Čunčić-Bandov, a potom Ivan Ćorić čita pjesmu Dolazi nam Nikola Mladena Pokića. Pa poslušajmo ih. Zeko i Snjegović. Snjegović duga nosa. Od čega je tvoja kosa? Moja kosa je od slame. Zar od slame? Da, od slame. To je divna kosa za me. A što ti je to na glavi? Na glavi mi je lonac plavi. A što će ti metla ova? Da pometem snijeg sa krova. Ti si, Snješko. Čudan tip. Od slame ti kosa, stojiš kao kip. Usred snijega bos. Još mi samo reci, od čega ti je nos? Moje je nos od mrkve. Eto ti od čega, a ti, Zeko, idi što dalje od njega. Dolazi nam Nikola, napisao Mladen Pokić. Kraj prozora blista čizmica čista, starca svetog čeka stiže iz daleka. Kad u sate rane plavo jutro svane, prva bit će stvar potražiti dar. Ko sumašca mala zasjet će zjene, starče sveti i hvala, misliš i na mene. Yeah.
Zaklada Alfa d.o.o. Mostar djeluje već dugi niz godina. Osnovna joj djelatnost izdavanje knjiga, udžbenika, učila te organiziranje stručnih i edukativnih seminara. Prepoznata je kao vodeća izdavačka kuća u Bosni i Hercegovini koja ima kompletan udžbenički program za osnovnu školu. Naklada Alfa je generalni zastupnik Alfe d.d. Zagreb za Bosnu i Hercegovinu te u svom programu nudi sva njihova izdanja. U knjižari Alfa u Mepasmolu može se naći uz Alfin program i školski i uredski pribor, didaktičke igračke raznih svjetskih brendova te bogat izbor darovnog programa. Čast nam je i zadovoljstvo jutros u Kocki Vedrine ugostiti direktoricu naklade Alfa Anu Babić. Dobro vam jutro i dobrodošli u našu emisiju. Dobro jutro i lijepi pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Evo, za početak da nam kažete otkad točno djeluje naklada Alfa d.o.o. Mostar i koja je njena osnovna djelatnost? Kako ste već spomenuli, dakle tu djelujemo već dugi niz godina, konkretno u Bosni i Hercegovini smo od 2005. godine, dakle evo već 16 punih godina. Drago nam je što smo prepoznati i što smo stekli korisnike i ljude koji cijene naš rad, a kako ste spomenuli, naša osnovna djelatnost je izdavanje udžbenika, tako da imamo udžbenike za kompletan osnovnoškolski program od 1. do 9. razreda za sve predmete i jednostavno nametnuli smo se i kvalitetom i sadržajem i drago nam je da naši korisnici su to prepoznali, a prije svega da osjetimo i zadovoljstvo tim udžbenicima samih korisnika, a to su prije svega naši učenici. Da, evo, kazali smo kako je naklada Alfa generalni zastupnik Alfe d.d. Zagreb za Bosnu i Hercegovinu i kako vi u svom programu nudite sva njihova izdanja. Što biste ovdje našoj emisiji preporučili, koja izdanja? Znamo kako se u vašoj knjižari može pronaći više od 1000 naslova hrvatskih autora, a tu su i brojni naslovi svjetski poznatih pisaca. Baš tako, ono što bih posebno, s obzirom da je ovo emisija Kocka Vedrine i namijenjena upravo onim najmlađim čitateljima, posebno bih istaknula kako Alfa ima bogat, jako kvalitetan program dječje literature, od predškolskog, dakle, slikovnica za one najmlađe koji se tek prvi put susreću s knjigom, a da bi zavoljeli knjigu, jako je važno od malih nogu njegovati i na neki način upućivati ih na dobru literaturu kako bi od ranih nogu zavoljeli čitati, listati, istraživati ono što se krije iza korica svake knjige. Mi se trudimo da kvalitetom, lijepom ilustracijom privučemo one najmlađe, a naravno tu su naši autori koji i sadržajem i tekstom onom što nude sa lijepim pričama, sa dobrom kvalitetnom poukom, sa poentom da uistinu nešto vidimo i osjetimo da imamo na kraju ono što nam ostaje i iz čega možemo nešto novo saznati, rasti, biti kvalitetniji i bolji ljudi. Nadamo se da to uspijevamo i da našom bibliotekom knjigom za mladež, kao što je rekao urednik Božidar Prosenjak, trudimo se da postignemo tu kvalitetu i ona je već postala tako prepoznatljiva da svatko tko se nađe u toj biblioteci knjige za mladež sigurno nešto vrijedi. A također smo ponosni na to da smo kroz ovaj dugi niz godina koliko djelujemo u Bosni i Hercegovini i suradnju koju imamo izuzetnu sa našom matičnom kućom Alfom d.d. Zagreb, smo uspjeli poručiti nekoliko autora koji su djeluju na području Bosne i Hercegovine, a koji su se našli u izdanju upravo knjige za mladež. Evo, što ovaj renomirani nakladnik provodi u cilju edukacije nastavnika? Koje projekte približavanja udžbenika europskim standardima? Što radite po tom pitanju? Pa, evo, konkretno ovdje kod nas je se sad u posljednjih godinu dana pokrenula priča o kurikularnoj reformi, konačno ja bih tako kazala, s obzirom da je to jednostavno neophodno, a to su nam pokazali i PISA rezultati koji su bili prethodnih godina, koji su pokazali, nažalost, da Bosna i Hercegovina se nalaze na jednoj na začelju. Što se tiče tog natjecanja, a i to nam govori da jednostavno je neophodno, izreli smo upravo
za neke promjene i reforme u obrazovnom sustavu, a u Hrvatskoj je ta reforma već provedena i ona je kompletno završena od predškolskog do srednjoškolskog programa. I ono što Alfa u Hrvatskoj je napravila, primjenjuje također i ima spremne materijale da možemo provesti i podržati kurikularnu reformu i u Bosni i Hercegovini. A ono što je jako važno jeste educiranje, konstantan rast ne samo nas kao nakladnika koji, i naših autora koji puno moraju raditi na sebi da bi pratili sve svjetske standarde i trendove i ono što se traži i da bi prepoznali kvalitetu i da bi uspjeli razviti udžbenike na zavidnoj razini. Također pokušavamo i nudimo svoja iskustva i dijelimo sa svim našim korisnicima, prije svega to učiteljima, nastavnicima i roditeljima. Tako da je Alfa razvila jedan sustav edukacija koje provodi prvenstveno sad posljednje dvije godine online s obzirom na ovu pandemiju. Tako da, i što mi je opet posebno drago, što se mogu uključiti bez ikakvih problema i naši roditelji i učitelji besplatno iz Bosne i Hercegovine, i tako da dijelimo na našim mrežnim stranicama te informacije, ali i oni koji ne mogu izravno sudjelovati, opet imamo sačuvane snimke takvih edukacija, tako da sve to može sigurno naprijediti ne samo samog učitelja, već kompletno ako uspije i primijeniti možda neke dobre savjete u svom nastavnom procesu, može i poboljšati ne čekajući samu reformu da ona dođe, možemo već lagano rasti i primjenjivati i raditi na sebi. Tako da da mi je izuzetno drago da smo pokrenuli taj projekt, da taj projekt živi, a da bismo provodili kvalitetne edukacije, mi anketiramo konstantno naše učitelje i sve sudionike samih tih seminara koji nam daju povratne informacije, ono što je bilo dobro, na čemu još trebamo poraditi, koje ih teme zanimaju, jesu li dovoljno razrađene, je li im bilo dovoljno primjera iz prakse kako bismo mogli ih poboljšati i upravo dati odgovor na njihove potrebe. Da smo u tome uspjeli govori sama činjenica da su te edukacije jako posjećene, da su ljudi zainteresirani da nauče nešto novo ili da podsjete se zapravo možda što već znaju i primjenjuju, ali da možda znaju da rade kako treba i da su sigurno već neke kvalitetne stvari primijenili u svom nastavnom procesu i poboljšali. Ono što je zapravo svima najvažnije, da učenici u konačnici bolje i kvalitetnije savladaju sve zadatke koje su pred njima. Tako je. Evo, u tijeku je godina čitanja 2021. već se pomalo primičemo kraju. Nedavno je završen mjesec Hrvatske knjige. Jeste li imali neke posebne aktivnosti vezane za popularizaciju čitanja? Mi znamo kako inače vi pokrećete brojne programe i radionice i to vas u biti i razlikuje od ostalih knjižara u našem okružju. Evo, meni je upravo žao zbog ove pandemijske godine što nismo imali priliku i mogućnost da organiziramo više književnih susreta unutar same naše knjižare, ali trudimo se da kroz različite akcije i da dadnemo da je pristupačnija knjiga svakom čitatelju kroz različite popuste i mogućnosti. A evo, kako vrijeme odmiče i drago nam je da se nekako malo opet s neke strane normalizira situacija, pa se veselim ponovnim izravnim susretima i druženjima s književnicima i autorima u samoj našoj knjižari, gdje će imati priliku potpisivati knjige, upoznat autora, razgovara s njima osobno, ali isto tako organizirat ćemo književne susrete koji će biti ispred knjižare, gdje će se također moći još više družiti s književnicima. Evo, sad već odmah najavljujem, u ovom adventskom mjesecu knjižara Alfa organizira brojna događanja koja naravno moraju biti sukladna epidemiološkim mjerama, ali evo ovo što već mogu najaviti, da već sljedeće subote ćemo imati jedno malo druženje ispred knjižare po pitanju gdje ćemo naši najmlađi članovi i oni koji žele i koji vole baviti se kreativnim radom, imat će prigodu praviti male božićne ukrase i okititi jedan naš bor u knjižari od
papirnatih ukrasa, gdje ćemo pročitati također jednu božićnu priču. Cilj nam je isto tako da nekako se Božić odmaknu od nekog svog izvora, a to je rođenje Isusa Krista, pa smo željeli i pokušavamo kroz na različite načine vratiti to, tu priču. I da ljudi znaju zapravo što mi slavimo za Božić nekako. Malo smo izašli iz tih nekih okvira, pa sa pričanjem božićne priče želimo to staviti na prvo mjesto, a također sačuvati neku našu tradiciju, pa imamo i sijanje božićne pšenice, pa evo, to kada okupe nam se male ručice, one nam posiju pšenicu i da se prisjetimo tih lijepih običaja, iako većina još vjerujem u obiteljima i njeguje tu tradiciju i sije pšenicu u svojim domovima. Evo, da nam možda još kažete što kupci mogu pronaći u knjižari Alfa? Osim knjiga, evo, što se sve nudi? Pa, evo, s obzirom kažem kako smo u ovom predblagdanskom vremenu, našim kupcima smo i ove godine omogućili umatanje darova, da mogu bez problema, ako ne znaju kako umotati, gdje umotati dar, ako su negdje već drugdje kupili, to mogu učiniti u našoj knjižari. Ali isto tako imamo jako bogati i lijepi izbor darovnog programa, uredskog i školskog pribora, zatim didaktičkog materijala, didaktičkih igračaka. Obično kada kupujemo, evo sada ide to vrijeme darivanja Svetog Nikole, Božića, preporučam uvijek da se dariva dobra knjiga jer sigurno s tim ne možemo pogriješiti, ali isto tako ako nekad i ne znamo afinitete čitatelje, možemo isto tako kroz didaktičke igračke, osobito one za najmlađe, koje su namijenjene za učenje, vježbanje nekih od motoričkih do drugih kognitivnih sposobnosti, poticanje razvijanja mašte, svakako preporučamo, evo, police naše knjižare sigurno će pronaći nešto kvalitetno. Ja bih ipak također vratila se na knjigu, pa bih posebno istaknula naše domaće autore, jer to sam spomenula, ali nisam rekla koji su autori, evo ja bih rekla da nam je jako drago da je upravo u Alfinom izdanju izašla knjiga Sonje Jurić Na krilima ljubavi, također i od Anite Martinac, koja je napisala jednu svoju prvu bajku, to je Kako je pjev naučio raditi. Također bih tu preporučila i knjigu od Marine Kljajo Radić, koja govori o jednoj temi borba za život, koja je za malo stariju knjigu, koja je ušla isto u našu biblioteku knjige za mladež, ali koja govori o jednoj malo složenijoj temi, ali na jako lijep i pristupačan način. Također bih spomenula i knjigu od Frante Marića, Božićna prikazanja. Tu je zbirka božićnih igrokaza koje je on pisao kroz svoj pastoralni rad, a gdje su lijepe priče i sigurno ne samo što su kao igrokazi napisani jednostavnim, primjenjivim jezikom koji mogu svi koji žele izvesti te božićne igrokaze, a opet s druge strane mogu ih rado čitati jer svaka ima jednu lijepu i pouku i priču, baš ono što nam treba pred ovo božićno vrijeme. I evo, ja sam ponosna i sretna što nam je upravo vaša knjiga izašla, draga Jasna. Kaleidoskop nam je izašao i naći će se od sljedećeg tjedna na policama knjižare Alfa i veselim se druženju, nadam se s vama, ispred naše knjižare, gdje ćemo se sa našim malim budućim čitateljima, gdje ćemo ih upoznati sa tom knjigom za mladež i jednom novim naslovom. Hvala vam. Evo, za kraj poruka našim malenim slušateljima, zašto je čitanje bitno? Čitanje je bitno jer možemo otkriti neke nove svjetove, naučiti nešto novo, odlutati i stvoriti vlastiti svijet, putovati na razna mjesta, jer kroz knjigu, kada smo u svojoj dnevnoj sobi, možemo vidjeti neke nezamislive svjetove, a zamišljamo ih u svojoj mašti koji mogu biti prekrasni, puno ljepši i sigurno smo doživjeli da
smo gledali neki film gdje je ekranizirana neka knjiga i vidimo da ona nije ni blizu onako maštovita, lijepa, ukrašena i prekrasna, te i svjetovi nisu ni blizu kao što smo ih mi zamislili u svojoj glavi dok smo tu knjigu čitali. Da. Evo, hvala vam na dolasku, hvala vam na sudjelovanju u našoj emisiji, hvala vam na svim ovim lijepim porukama koje ste nam donijeli. Mi vam želimo još puno rada, djelovanja u svim sferama koje su vezane za nakladničku kuću Alfa. Hvala vam. Hvala vama na ovom pozivu i lijepom druženju. Bilo mi uistinu ugodno gostovati kod vas. Hvala. Ide Božić, draga moja mati, sklopi škure i nemoj me čekati, iza gora, iza mora, moj je dom, tuđu zemlju zovem svom. Ide Božić, ružo moja snena, ja ne mogu živjet od uspomena, mene zove dom moje mladosti, pun mirisa i dječje radosti. Idi spati, draga moja mati, idi i nemoj me čekati, iza gora, iza mora, moj je dom, tuđu zemlju zovem svom. Idi spati, dunjo mirisna, idi spati, nemoj me čekati, previše je straha i lažnoga sjaja, al Božić je jači od svakog očaja. Preko tvojih usana i večeras teče molitva, crna je krunica kraj tvoga uzglavlja, sve isto od kad sam otiša. Idi spati, draga moja mati, idi, nemoj me čekati, iza gora, iza mora, moj je dom, ja tuđu zemlju zovem svom. Idi spati, dunjo mirisna, idi spati, nemoj me čekati, previše je straha i lažnoga sjaja, al Božić je jači od svakog očaja. Al Božić je jači od svakog očaja.